znam, Tarska vrela. Ide pravo, do kraja asfalta. Dobro. I onda levo, i možda jednog 2,5 km. Dobro, hvala. Je li ovo put za Bobiju? Dragan, da vas pitam za Bobiju. E, samo... Sad kad izađete god dođete školi i prodavnici. Aha, znači na prvoj raskrsi ovamo levo, je li tako ili? Da, imaju dve one krumuka. Koliko je to daleko odavde? Od vam znam sad otprilike koliko je. Nije puno, u jednom 10 minuta sa motorom. Nemate možda ni 10. Za Bobiju! Pa gore, Tornik, Bobija! Pa ima gore raskrstica neka sa neki 15 krakova, jer tu treba da idem uzbudom. O Bože! Pa dobro. Za Bobiju! Znate, i kak prelazao tom gore je jedno, ima jedno... Poštovanje! Jedno 4 km, idem i ja sam gore. Čekaj, znači ovim putem uzbrdo... 4 km imaš stavu u evo sretanje Bobija, i to što imaš 2 km matka. Dobro, nije pa. Gornja Orovica, tamo. Ovo je Gornja Orovica. A kako sad idem u Donju? Morate ići gore. Dobro. Donja Orovica je gore. Donja. Pa to pitam, Donja Orovica je gore. Ideš na Donju Orovicu. Aha. Ovdje prvo skretanje, ovo je znači desno. Ajde, BMT. Dobar dan, poštovanje. Vinju normalne. Dragan, nema veze. Ja ću sutra da berem. Vinju, dakle si? Pa ja sam iz Lazareca, ali idem tu kod onih Đurđevića. Živana. Živana. E, pađi sad. Ideš ovdje, imaš 300 metara. Ideš desno, a 100 metara levo. Raskrsnica? Ja, raskrsnica. Znači za 300 metara desno, pa posle 100 metara levo. Levo. Ideš kroz selo, ovakav se put nasip, pravo. Ideš jedno 4 kilometra. I dolaziš na isto ovako makadamski put, skrećeš levo. Dobro. Od te raskrsnice kad skreneš levo, imaš dole jednu ravnicu. Silaziš ovako ponizbrdo i ravnica, ravan. E, na levu stranu njegova kuća. Ma znam ja gdje, to je na Đurimu gore, ma znam ja to, meni samo da se dokopam Đurima. E, znači ovdje... Znači, poslije 300 metara desno, pa 100 metara levo i samo pravo. E, super. Hvala. Tako dobro. Kako mašina, dobro? Odlično. Jer to ide nešto dozgo. To ima godina, pa i Boga. U reku, jo. Dobro ja vidim. Cigaru mu ruci. Vratila sam, dobro. Ja sam zapalila, sedela, ali nemam života da sedim, mora da završim, idem da jedem.